Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije, a ovo su naše današnje teme. U Osječko-baranjskoj županiji 20 novooboljelih od koronavirusa. U Đakovu nema svatova, za svaku priredbu na području županije Zavod za javno zdravstvo mora dati procjenu. U osječkim vrtićima postavljeni komarnici kako bi se sve prostorije mogle sigurno prozračivati, a najavljena je nova ulaganja. U Osijeku u planu nabavka dva vodena tramvaja koji bi prometovali rijekom Dravom, prevozili stanovništvo, ali bi bili iskorišteni kao novi turistički sadržaj. U Hrvatskoj je pao crni rekord. Broj novooboljelih od koronavirusa danas je 116, a dvoje je umrlih. Zbog svega, Nacionalni stožer civilne zaštite uvodi nove mjere, ali za sada bez zabrana za okupljanja. Oni koji organiziraju okupljanja morat će se potruditi da provode epidemiološke mjere i vode evidenciju o okupljenima. Povisit će se kriteriji za ulazak u Republiku Hrvatsku i uvodi se samoizolacija od 14 dana i nešto kraća izolacija uz mogućnost testiranja. Nikako da dođe do potpunog smirivanja žarišta koronavirusa u Đakovu. Nakon nekoliko dana s manjim brojem oboljelih, u posljednja 24 sata zabilježeno je 12 novih slučajeva, a sve oboljele su časne sestre. Hospitaliziranih imamo 22 pacijenta, to je dva manje nego jučer, ali zabrinjava brojka da imamo dva pacijenta sad već na respiratoru, jednu osobu od sinoć. Ukupno je 749 osoba u samoizolaciji, 41 novi kontakt više u odnosu na jučer. Što se tiče provjera kršenja samoizolacije, ukupno je izvršeno 46 samoinicijativnih provjera od strane Policijske uprave Osječko-baranjske, nije zabilježeno niti jedno kršenje. Potencijalno novo žarište je osječko prigradsko naselje Višnjevac sa 7 novooboljelih osoba, a pozitivna je i jedna osoba s prebivalištem u Feričancima. Ukupno 20 pozitivnih u Osječko-baranjskoj županiji u posljednja 24 sata. To je nešto što će nam se skroz događati ako ne poštujemo mjere, prije svega te socijalne distance, ne kontakta, nošenja maske u zatvorenim prostorima. I kao što ste i čuli i slušali ovih dana, vjerojatno su naravno i svatovi jedan od velikih problema. Mi smo donijeli odluku da na prostoru grada Đakova kao trenutno najvećeg žarišta kada je u pitanju koronavirus nema i zabranjeno je održavanje svadbenih svećanosti. Odluke koje će vjerojatno doći od Nacionalnog stožera danas ili sutra će vjerojatno govoriti tome u prilog da će biti dozvoljene određene stvari, ali uz ograničeni broj ljudi. Stožer Vukovarsko-srijemske županije izvijestio je pak o svega jednoj novo pozitivnoj osobi u posljednja 24 sata, i to iz Županje. Ukupno od početka pandemije zabilježeno 88 slučajeva, a 41 osoba je izliječena. Na bolničkom liječenju trenutno su svega dvije osobe, a u samoizolaciji njih 298. Među pozitivnima su i dva zdravstvena djelatnika, a u samoizolaciji njih 44. Kako se s malo novaca, ali puno nesebičnog angažmana mogu rješavati neki praktični problemi u sustavu, pokazali su u osječkim vrtićima. Dio sredstava za redovno održavanje uložili su u nabavku materijala od kojeg su vrtički domari tijekom zime izradili više od 300 komarnika. Prije nekog vremena komarnici su montirani, te sada svaka vrtička skupina ima barem dva. Na taj način omogućeno prirodno prozračivanje prostorija, što naravno ne isključuje daljnju nabavku klima uređaja. Značajno unapređenje usluge postigli su u osječkim vrtićima uz minimalne troškove. Putem interne inicijative i zlatnih ruku svojih majstora domara obnovili su ili po prvi put postavili nove komarnike u svim odgojnim skupinama. Mi smo u dogovoru sa našim majstorima ovu zimu proveli izrađujući komarnike kako bi omogućili svakoj odgojnoj skupini izradu 2 do 3 nova komarnika kako bi djeca u ovim vrućim danima mogli boraviti u sobi, a uz provjetravanje bez ulaženja tih napasti u samu sobu. Ovim svojim primjerom pokazali su požrtvovnost za svoje malene polaznike, ali i kako se dobrom kombinatorikom resursa mogu smanjiti investicijski troškovi. Sami kupovni komarnici su bili dosta skupi, međutim mi u našem sustavu imamo naših 8 majstora koji su preraspodijelili sva tekuća održavanja vrtića i dio svoje energije uložili u izradu samih komarnika. To se događalo tijekom nekoliko mjeseci zimskih, da bi evo sa dolaskom toplijeg vremena komarnici bili spremni i postavljeni na vrtiće, dječjeg vrtića Osijeka.
Marko, majstor s najviše staže u osječkim vrtićima, rado je ove zime uzeo još dodatnog posla, jer u velikom sustavu je onako stalno rade na popravcima. Nas trojica smo uglavnom radili stalno na komarnicima, u montaži je znalo još jedan, dva čovjeka doći pomoći. A koliko smo ih napravili? 30 objekata po 10-12 komada, pa eto. U dječjem vrtiću Stribor, kao i u drugima, samo pohvale. Naravno da je puno ugodnije raditi u prostoru koji možemo na prirodni način prozračiti za vrijeme ovih ljetnih vrućina, što nema bojazni da će u sobu letjeti komarci ili nekakvi drugi insekti. Naravno to su primijetili naši roditelji koji su također zahvalni i sretni zbog ove akcije postavljanja komarnika. Inače, u cijelom sustavu su komarnici već postojali, ali u prvom redu na onim vrtićima koji su ljeti radili u dežurstvu. A kako ove godine svi vrtići ostaju otvoreni tijekom ljeta, trebalo je u svima osigurati i zaštitu od insekata. Početkom prošle godine u javnoj ustanovi za zaštitu prirode Osječko-baranjske županije pripremili su projekt kojim bi se nabavila dva vodena tramvaja. Tramvaji bi prometovali rijekom Dravom, prevozili stanovništvo s jednog kraja grada na drugi, s jedne na drugu obalu, ali bi naravno bili iskorišteni kao novi turistički sadržaj. Procijenjena vrijednost jednog tramvaja iznosila bi oko 200.000 kuna, a sudbina projekta trebala bi biti poznata na jesen. No ako projekt i ne prođe na europskom natječaju, moguće je da ga realizira županija Osječko-baranjska. Jedan od najpoznatijih osječkih simbola uskoro bi se, osim na gradskim ulicama, mogao zateći i na rijeci Dravi, jer početkom prošle godine javna ustanova za zaštitu prirode Osječko-baranjske županije krenula je s pripremom projekta vodenog tramvaja. Dva vodena tramvaja koji bi služili uglavnom za i prijevoz stanovništva iz jednog na drugi kraj grada Dravom, a isto tako kao jedna turistička atrakcija vožnja Dravom i za turiste, a mi imamo namjeru to malo proširiti, da to bude i posjeta i vinskim cestama i Baranje i Erduta, Aljmaša i dalja, tako da bi i edukacijski radili s tim. Nešto slično već postoji u Vukovaru, s tim da bi jedan od ova dva osječka vodena tramvaja mogao prometovati baš poput linijskog prijevoza. Mi smo predlagali zašto se ne bi Ospo Cvišnjevac spojili sa Donjim gradom, sa Nemetinom, sasvim jedna normalna stvar u normalnim gradovima gdje se koriste više rijeke nego što je to kod nas slučaj. Mislim da su ti svi vodeni tramvaji do 50-60 putnika, kao što su i ovi prevozna sredstva na moru, katamarani. A putnički on bi trebao izgledati kao što izgledaju, ne znam, autobusi, tramvaji po rasporedu sjedišta, a ovaj što bi u nekakve turističke svrhe služio, vjerovatno ima i neku drugu infrastrukturu i nekakav drugi prostor za ponudu, ne znam, hrane, pića. Projekt je već prošao prvu fazu evaluacije, a njegova sudbina mogla bi biti poznata na jesen. No ako Europska unija i ne da zeleno svjetlo, to ne znači kako će projekt vodenih tramvaja završiti u ladici. 200.000 kuna po jednom tramvaju, a to sad kad dođe do izgradnje, to su bitno drugačije cifre. Ja mogu samo reći županovu inicijativu i da nam ne bi prošao taj projekt, pokušala bi se iznaći sredstva, ali svakako da se ide na vodene tramvaje. Osim na projektu vodenih tramvaja, javna ustanova za zaštitu prirode radi i na nabavci dva čamca koji bi poslužili u različite svrhe. Mi smo sad u fazi dobijanja čamca iz ovog projekta gdje smo dobili i vozilo, čamac i vambratski motor, a mi konstruiramo u Vukovaru u jednoj tvrtki još jedan motor sa čamac sa motorom od 60 konjskih snaga, tako da on će imati mogućnost 10 ljudi prevoza, da li će to biti sada nadzor, da li će biti ne znam, nekako posjetiteljske ture. Uglavnom imat ćemo dva čamca na vodi i polako županija i grad bi trebali preseliti dobrim dijelom na vodu. Vatikanska ulica u Vukovaru uskoro će dobiti posve novo uređenje. Prvi korak bilo je postavljanje dječjeg igrališta i to u okviru donatorskog programa u kojemu je Vukovar uspio pobijediti na natječaju. Uskoro će u središtu Vatikanske ulice biti izgrađeni trg, čime će ovaj dio grada dobiti novi prostor za druženje građana. Osmih na licima vukovarskih mališana govori sam za sebe. U gradu na Dunavu stvorena je još jedna oaza za sigurnu igru i zabavu najmlađih stanovnika ovoga grada. Novog dječjeg igrališta kojega je grad Vukovar napravio uz pomoć tvrtke Komunalac, ali ponajprije i možda što je najvažnije istaknuti uz financiranje tvrtke INA, koja je i ima praksu raspisivati natječaje za
razne svrhe. Komunalni odjel pod ravnanjem gospodina Čuliga grada Vukovara, iz grada Vukovara se javio na natječaj i evo sa zadovoljstvom možemo i pokazati sada, ne samo reći da smo jedan od rijetkih gradova, zapravo dva grada su prošla na natječaju i dobila potrebna sredstva za ovu investiciju. Kroz projekt izgradnje dječjih igrališta za potrebe lokalne zajednice u Vatikansku ulicu su stigle duple ljuljačke, stolice za ljuljanje, heksagonalni sustav i gumena podloga kako bi igra djece bila što sigurnija. Ukupna investicija je vrijednosti nešto više od 220.000 kuna. Međutim, ono što je najvažnije je da smo opremili sa novim spravama ovo igralište sa amortizirajućom podlogom, modernom, dolje i naprosto u ovaj dio grada donijeli još jedan moderniji sadržaj u odnosu na onaj što je bio, omogućili djeci da imaju u blizini svojih kuća igralište. To je jedno od 56 dječjih igrališta na području grada Vukovara, što predstavljamo kao grad sa sa površinom imamo najveći broj dječjih igrališta u prosjeku od lokalnih samouprava u našem krugu, što nekad i nije jednostavno, je potrebno sva ta dječja igrališta i održavati i brinuti o njima i o sigurnosti djece. Postavljanjem igrališta započelo je fazno uređenje javne površine u Vatikanskoj ulici, koja će u budućnosti dobiti posve novu namjenu. Grad Vukovar izradio projektnu dokumentaciju u kojom će se izraditi jedan reprezentativni trg sa pratećim sadržajima uz, kažem, novo dječje igralište i postavljanje suhozid, tako da će u ovom jednom dijelu grada, mirnom dijelu grada, biti jedan jako lijep trg koji će se vidjeti, koji nam je pozdravljen, vidi se i samo dotvorenje. Tako da ovo je samo prva faza, nadamo se sljedeće godine da ćemo završiti sa kompletnim radom. Ovaj prostor tako će postati središte ovog dijela grada i mjesto okupljanja svih Vukovaraca iz Vatikanske, no i okolnih ulica. U okviru akcije Zdravko je krenuo, Gradski savez za sportsku rekreaciju Sport za sve Osijek organizirao je Zdravkovu vodenu avanturu za polaznike dječjeg sportskog kampa Srednjika. Osim za djecu, organizirani su i programi za stariju populaciju, poput vježbi u prirodi i nordijskog hodanja. Vrlo atraktivnu i uzbudljivu Zdravkovu vodenu avanturu doživjeli su na osječkim gradskim bazenima Mališani polaznici dječjeg sportskog kampa Srednjika. Gradski savez za sportsku rekreaciju Sport za sve Osijek pod pokroviteljstvom je grada Osijeka i u bliskoj suradnji sa Školskim sportskim savezom grada organizirao ovu veselu vodenu avanturu. Evo, danas smo se tu okupili na gradskom bazenu, jedva smo dočekali lijepo vrijeme i ljeto i u suradnji sa Školskim sportskim savezom i naravno uz podršku grada Osijeka organiziramo Zdravkove vodene igre. Zdravkove vodene igre su još jedna od akcija naše aktivnosti Zdravko je krenuo, tako da smo ovdje okupili danas djecu, dječake, naše male sportaše koji su inače u srednjoškolskom, u kampu Srednjika, znači to je sportski kamp koji organizira Školski sportski savez. I s njima u suradnji, evo, održat ćemo jedan lijepi zabavan dan ovdje na bazenu, nešto kao što su nekad bili oni jadranski susreti, tako ćemo mi napraviti ovdje lijepe igrice u vodi, zabava, veselje, sport i evo, nadam se da ćemo se svi lijepo zabaviti. I zabave zaista nije nedostajano, jer 50-ak dječaka i djevojčica doslovce je uživalo u blagodatima osječkih gradskih bazena te vrlo zanimljivim igrama na vodi koje su pobudile bujice natjecateljskih emocija kod Mališana. Kako ti se čini ovdje? Pa dobro. Što si do sad sve radila? Pa plivali smo parovima i te skakali smo na glavu. Jesi probala već neke druge sportove? Pa da. Koje? Odbojku, košarku i tako. Da imaš cijelu plivačku opremu, spremna si? Da. Jesi možda već baviš plivanjem ili? Da, bavim se. Jel imaš neke još prijateljice koje su s tobom? Imam. Kako se njima sviđa, kako se tebi sviđa? Pa super. Meni je super i uživam sa prijateljima. Jesi probala još neke sportove? Jesam, gimnastiku, odbojku, tenis i tako, veslanje. Šta se tebi najviše sviđa? Pa meni je bilo super veslanje i tenis. A plivanje? I plivanje mi je odlično, možda se upišem. Kako ti se čini ovdje na bazenu? Super. Šta si danas još isprobao? Molim? Što si danas sve isprobao? Pa isprobao sam
Ne znam, sve sam isprobao. Koji su to sportovi, koji ti je neki najdraži? Najdraži sport mi je bio gimnastika. A ovdje plivanje, malo brčkanje? I to mi je fora. Jel imaš prijatelja neke ili si stekao nove prijatelje? Imam jednog prijatelja, a stekao sam puno novih. S današnjim raznovrsnim sportskim programom i Zdravkovom vodenom avanturom zaključena je treća od ukupno 4 petodnevne etape dječjeg sportskog kampa Srednjika. Od ponedjeljka 13. srpnja u sportske će avanture ponovo krenuti drugih 50-ak osječkih mališana. Preostala su još tri prvenstvena kola do konačnog raspleta prve HNL u kojima nogometaši Osijeka priželjkuju nastaviti svoj dugi bodovni niz, te kako bi s aktualne treće preskočili zagrebačku Lokomotivu na drugoj poziciji koja će voditi u kvalifikacije Lige europskih prvaka. Prva prepreka bijeloplavima je pretposljednja pulska Istra koja u subotu gostuje u Gradskom vrtu. Trener Ivica Kulešević ponovno ima problema oko sastavljanja prvenstvenog srednjeg reda momčadi, jer ozlijeđeni su mađarski internacionalac Laszlo Kleinheisler i iskusni Vedran Jugović, dok Marin Pilj mora pauzirati jednu utakmicu zbog akumulirana tri žuta kartona. U sigurnog Žapera vjerovatno će vezni red upotpuniti Ukrajinac Lopa. Ohrabruje što se u momčadu u odnosu na najsvježiju splitsku pobjedu nad Hajdukom vraća kapetan Škorić, koji je odradio suspenziju zbog žutih kartona. Sutra nas u Slavoniji očekuje pretežno sunčano i vruće vrijeme. U ostatku zemlje bit će djelomice sunčano uz porast na oblake praćen mjestimičnom kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Na kopnu će tijekom dana zapuhati sjeverac i sjeveroistočnjak te jačati. Jutarnje temperature zraka od 15 do 20 celzijevih stupnjeva na kopnu, a najviše dnevne između 28 i 33. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Ugodan vam vikend i naravno ostanite i dalje uz naš program.